Ja sam Petra Čutuk, a ovo je Život na visokoj vibraciji. U današnjoj epizodi otkrit ću ti je li tvoja energija zaista ključ za tvoj uspjeh. Ja vjerujem da u ovom trenutku svog života želiš postati uspješnija verzija sebe. U bilo kojem aspektu života. Možda želiš unaprijediti svoj posao, možda želiš zarađivati više novca, možda je uspjeh za tebe sretna i zdrava porodica, možda želiš popeti neki planinski vrh, možda želiš unaprijediti svoje zdravlje, možda želiš imati više slobodnog vremena. I često razmišljaš o toj promjeni, često razmišljaš o tom uspjehu i možda ti se događa to da imaš osjećaj kako je taj uspjeh, ta verzija tebe negdje jako daleko. Koliko god se trudiš, koliko god ulažeš napora, koliko god razmišljaš o promjeni, koliko god učiš, proučavaš, odlaziš možda na neke edukacije, zapisuješ svoj željeni cilj, ta promjena se nikako ne događa. Taj uspjeh nikako da dođe. I pitaš se, ok, u čemu je problem? Zašto? Već osjećaš neko beznađe, osjećaš iscrpljenost. Znaš u čemu je tajna? Tajna je u tvojoj energiji. Ti trenutno nemaš dovoljno energije da privučeš tu željenu promjenu, da postaneš uspješnija osoba. U ovom univerzumu svaku promjenu pokreće energija. Da bi ja upalila svijeću u svom domu, da mi da svjetlost, meni je potrebna energija. Trebam prvo imati energije da se ustanem. Ako sam bolesna, teško bolesna, nemam energije. Zatim mi treba energija da stisnem taj upaljač, treba mi energija mojih mišića. Onda će se stvoriti plamen i ta energija vatre će upaliti svijeću i stvorit će se svjetlost. Tako je u univerzumu. Za svaku promjenu treba prvo energija. Energija je ta koja inicira promjene. Od davnina je poznato, i to možeš pronaći u literaturama raznih filozofija, od raznih učitelja i mudraca, da su naša duša i naš duh su jako inteligentne energije. I možda je to ljudima bilo mistično. Nisi mogao razumjeti, ok, a šta to znači da sam energija? I sva sreća, danas živimo u vremenu kada je znanost dokazala da je sve energija više nego materija. I to je nama, zapadnom čovjeku, puno značilo. I ti sada razumiješ, aha, zaista univerzum izgleda kao onaj poznati prikaz, onako kompjuterski, ona ljubičasta svjetlost i one niti koje su međusobno povezane, međusobno komuniciraju. I to je zaista univerzum. Znači, mi kada nešto želimo ostvariti, energija u nama će pokrenuti određene niti, određene veze u kvantnom polju i to će početi dolaziti do nas. Ako mi nismo energetski usklađeni s time ili ako nemamo energiju, jednostavno ne možemo to privući u svoj život. A jedan od najvećih problema današnjeg čovjeka je manjak energije. Konstantni kronični umor. Ja radim s jako puno klijenata i ne moram čak ni raditi coachinge i radionice. Dovoljno je da odem u neki grad, da promatram ljude i na njihovim licima mogu vidjeti taj jedan umor. I to se možda tebi dogodi. Ujutro se probudiš i nema te svježine. Tvoje tijelo je na neki način iscrpljeno, javljaju ti se iste misli, živiš na neki način predvidljivu budućnost. Znaš da će ti dan biti isti kao prethodnog dana i u takvim trenucima kada mi nemamo energije, naš mozak stalno funkcionira na isti način. Konstantno su nam aktivne iste neuronske veze i mi stalno imamo iste misli, iste obrasce ponašanja. I kada isto mislimo, kada se isto ponašamo, kada imamo iste emocije kao prethodnog dana, mi ćemo imati iste rezultate. Ključ za svaki uspjeh u našem životu je naša energija. Napuniti se energijom i tek onda djelovati. Zanimljiva je recimo informacija da tvoj mozak je odgovoran za 95% funkcija tvog tijela. U taoizmu kažemo da je mozak naš predsjednik, naše tijelo je naša država, predsjednik vodi državom, no međutim, zbog ovog užurbanog načina života gdje imamo previše informacija, prosječan čovjek u danu ima oko 6200 misli. Svaka misao troši tvoju energiju i kada konstantno uzimamo te vanjske podržaje, kad smo stalno na svojim mobitelima, kad stalno ajde poslušamo još jednu epizodu ovoga, kad stalno vidimo aha šta radi Marko, vidio ima novu torbicu, kad ujutro odmah uzimaš svoj mobitel, čitaš vijesti, scrollaš, sve te slike, sve su to informacije koje tvoj mozak
treba obrađivati i to troši tvoju energiju. Tvoj predsjednik nije okupiran državom, nego je okupiran samo vanjskim stvarima. Ti nemaš energije da se baviš sa svojim tijelom. I zato su ljudi danas umorni, zato su ljudi danas bolesni, jer mozak je danas 95% usmjeren na van, na prerađivanje informacija, a samo 5% je usmjeren na ono unutra. Zato je ključ za našu promjenu da usporimo, da smanjimo dotok informacija, da u danu imamo aktivnosti u kojima ćemo utišati svoj Tu su recimo jako dobre meditacije, tehnike disanja, da ti se vratiš sebi, da se vratiš svom tijelu i na taj način se puniš svojom energijom. Kad imaš energije, tvoj mozak će početi stvarati nove neuronske veze, postajat ćeš uspješnija osoba, inteligentnija osoba i to je jako važno za razumjeti. Pravac koji sam ja odabrala u svom životu, jedan od glavnih pravaca je put taoizma, koji sam vrlo rano upoznala u svom životu i imala sam priliku učiti i dalje učim od velikih učitelja, majstora taoizma i to je praksa koju radim svaki dan. I prema taoizmu se smatra da čovjek negdje do svojih 20-ih, ranih 20-ih se ujutro probudi i baterija mu je 100% puna. U 20-ima, kad se ujutro digneš iz kreveta, nekako se osjećaš živim, imaš šalana, misliš cijeli svijet je moj, ja mogu što god hoću. I onda kako počnemo stariti, tako se ujutro počinjemo buditi sa sve manje i manje energije. Onda baterija počne pokazivati 70%, 60%, 40%. I onda teško se pokrećeš u životu i teško zapravo pokrećeš neke promjene. Teško tada doživljavaš uspjeh. Prema taoizmu se smatra da mi imamo 3 glavne energije, to se nazivaju 3 blaga. To su Qing, Qi i Shen energija. I ovo je jako važno za razumjeti. Meni je to značilo da shvatim koliko je bitna i zašto mi je bitna moja duhovna praksa za moju energiju i za moj uspjeh. Prva energija je naša esencija, to je Qing energija, energija koja se kod žena stvara u jajnicima, kod muškaraca u testesima. To je seksualna energija, stvaralačka energija. Ženska seksualna energija je najsnažnija energija iz koje se može stvoriti novi život. To je potencijal koji ti imaš u sebi i ono što se događa je da negativne misli, negativne emocije, stres, frustracije, seksualne blokade, traume seksualne, često mijenjanje partnera i slično, to jako smanjuje stvaranje tog Qinga. I onda nemamo više 100% Qinga, nije se stvorila ta energija, nego ga imamo sve manje i manje. Iduće blago je Qi energija. Qi energija je naša prana. To je vitalna energija koja ide cijelim našim tijelom i kineska medicina je potvrdila to da kada se prana počne smanjivati, počinju se javljati bolesti. Kada se prana u potpunosti povuče iz našeg tijela, nastupa smrt. Na pranu mi jako utječemo tehnikama disanja, fitoterapijom, arometerapijom, qigongom, boravkom u prirodi, zdravom ishranom. To su sve načini kako mi možemo sebe puniti pranom, kako možemo zadržati svoju vitalnost i svoju mladolikost. A pokazalo se, ovo je jako zanimljivo, da najveći izvor prane nastaje iz Qinga, iz tvoje seksualne energije. I zato recimo u taoizmu jako puno radimo tehnika da stvaramo tu Qing energiju i onda da ju pretvaramo u Qi, u vitalnu energiju. I to je jedan od razloga zašto mene privukao toliko taoizam, jer sam promatrala te majstorice taoizma koje su imale 60 godina, imale su tako jedan sjaj, vitalnost, mladoliko tijelo. Ja sam si rekla, to je nešto što želim. Ja želim biti tako puna energije, konstantno, da su mi zalihe baterije 100% pune. I treće blago koje imamo je Shen, to je naša duhovna energija. Ako nemamo Qinga, nećemo imati dovoljno ni Qia, te prane, vitalne energije, onda nećemo imati ni duhovne energije. Duhovna energija nam daje zadovoljstvo, daje nam taj osjećaj svrhe, daje nam taj sjaj u očima, daje nam taj mir. I kada sam ovo razumjela, shvatila sam zašto je važno da svaki dan radim na sebi. Zato što da, želim biti svoja, želim biti kreativna, to mi daje seksualna energija, želim biti vječno mlada, puna energije, želim da mi je tijelo zdravo i želim biti u miru. Želim da je moja duša u miru, da slijedim svoju svrhu i da sam zadovoljna u svakom trenutku. I zato sam toliko posvećena svojoj praksi i zato konstantno radim sve da djelujem na ove 3 energije. Ono što je tebi sada bitno, ono što ti želim reći, da razmišljaš o tome i da vodiš jednu evidenciju do iduće epizode, da promatraš svoje aktivnosti u danu
i da zapišeš koje aktivnosti tebe pune energijom, a koje aktivnosti tebe prazne. Možda te puni energijom odlazak u prirodu, šetnju sa tvojim psima, smijeh koji imaš sa svojom djecom, možda te prazne neki ljudi, možda te prazni tvoj prostor. Hajde osvijesti što je to što ti daje energiju, a što je to što ti smanjuje energiju. Za tvoj uspjeh je zaista važno da su ti zalihe baterije pune. Jer kako zračiš, tako privlačiš. Kakva je tvoja trenutna energija, takve imaš rezultate u životu. Ako si stalno umoran, možeš to zamisliti kao da imaš 30 impulsa energije. I sa 30 impulsa energije ne možeš privući taj posao koji zahtjeva 100 energetskih impulsa. Ti se jednostavno moraš napuniti energijom da tvoja vibracija privuče to iz kvantnog polja, taj željeni rezultat, da se energije usklade i da to dođe do tebe, da živiš tu realnost. Ja jako dobro znam da zakon privlačenja funkcionira. Osoba sam koja je poduzetnica od ranih 20-ih i mnoge godine svog poduzetništva sam konstantno probavala umorna doći do željenih promjena, privući neki uspjeh, privući neko obilje i događalo mi se to da ne bi spavala, pila bi kavu, kao ne trebam ni izlaziti van iz kuće, ajde samo da radim, da dođem do tog uspjeha i uspjeh se nije događao. Nisam bila uspješnija ništa, bila sam umornija i frustriranija i onda sam shvatila da trebam stati, da trebam uzeti predah, da trebam raditi više na svojoj energiji i to je nešto što godinama prakticiram. Pogotovo kad imam neki veći projekt. Tada se maknem i od društvenih mreža, neće ništa pobjeći, posvetim se jako sebi, praksi koja me puni energijom, utišam svoj um, napunim se energijom i onda s takvom lakoćom privučem sve što želim. Jer energija osjeti energiju. Energija privlači sličnu energiju. Zapamti to, energija pokreće promjene. Za tvoj uspjeh je ključna tvoja energija i zato sada do iduće epizode vodi evidenciju što troši tvoju energiju, a što ti daje energiju. Čujemo se u iduću nedjelju u novoj epizodi Života na visokoj vibraciji.